Poštovani gledatelji, dobrodošli u Zlatno klasje. Danas vam donosimo priču kako se priprema zemlja za proljetnu sjetvu. Zatim s veterinarom razgovaramo tko sve smije imati kolinje kod kuće i što sve za to mora osigurati. Na kraju pogledajte zašto se u jesen mora raditi zaštita koštićavog voća. Kod pripreme za sjetvu važno je zemlji dati hranjive tvari i sam dušik, no s njim valja biti oprezan. Pogledajte u nastavku savjete Ministarstva poljoprivrede kako pripremiti zemlju za proljetnu sjetvu. Završile su i sjetve ozimih vrsta. Kiša ih je usporila, no studeni je omogućio da se završe one koje su bile predviđene za listopad. Sada je u tijeku priprema zemlje za proljeće. Potražili smo preporuke za pripremu kod višeg stručnog savjetnika za ratarstvo Ivana Hana. Sada što ostaje, znači sve kulture koje smo požnjeli, pokosili, pobrali, jel? Nekako je to možda najviše, eventualno taj kukuruz, soja, eventualno suncokret. Znači te površine je sada bitno. Zbog te mase je dobro prije nego što napravimo tu osnovnu obradu, znači oranje, jel, dodati jedno 50 do 100 kg barem ureje, jel, radi bolje razgradnje. Izvršimo to oranje i praktički mi smo za ovaj dio godine onda pripremili se za proljetnu sjetvu. Jel, praktički će onda to oranje proći kroz taj jedan zimski period. Normalno tude dolazi ta akumulacija vlage, kod niskih temperatura dolazi toga izmrzavanja, znači ta voda koja je u porama zemlje povećava volumen. I onda je ta brazda praktički u proljeće dosta sipka, jel, pa je lako je za pripremiti. Priprema sama što ste pitali, znači ona se odvija u proljeć, znači pred sjetvu, ali ovo je osnovna jedna obrada, znači koja ide, sad neko i vrši i podrivanje, jel? Ali uglavnom je to oranje, znači to je taj neki, ajmo reći, početak, jel? Neke proizvodnje za nagodinu. Treba biti oprezan i s količinom dušika koji se unosi u tlo. Dušik je lako mobilan u tlu i može nestati zbog isparavanja, denitrifikacije, odnosno neobogaćivanja tla dušikom, ispiranja zbog jake kiše i u otjecanju u dublje slojeve tla. Gubici utječu na svojstva tla, plodored, tehnike primjene gnojiva, ali i na cjelokupno upravljanje poljoprivrednom proizvodnjom, te na ekosustav. Prije dodavanja dušika, obzir treba uzeti i predkulturu nakon koje se zemlja obrađuje. Pa da, to je sada sve zavisi, znači o kojoj se kulturi radi. Ako je to soja bila predkultura, onda bi ja rekao ipak da je manje. Ako je to kukuruz, tu je puno i veća masa. Jel? Onda je dobro dodati 100 kg ureje po hektar. To je u stvari samo dušik koji se koristi mikroorganizmima radi bolje razgradnje, znači da se ta masa u nekom, ajmo reći, toplijem periodu lakše razgradi pa oslobodi ta hranjiva. Prije proljetne sjetve potrebno je dodati i hranjiva. Može ih se dodati na više načina, a i ovdje treba pripaziti s količinom dušika. Kad govorimo o gnojidbi, znači gnojidba je dobro, ja sam rekao ureju, mislim to je čisto radi razgradnje. Jel? Ništa neće ljudi pogriješiti, znači i da prije oranja, znači sa urejom ili poslije ureje, dodaju znači i fosforikali kao osnovno hranjivo, ajmo reći 0,20, 30, mogu ga dodati u pola količine, ajmo reći neke planirane, jel? A pola onda dolazi pred sjetvu, znači neće ništa pogriješiti, radi se o hranjivu, znači fosforu i kali koji se ne ispire. Mi njega samo sada sa tim osnovnim oranjem, znači da ga bacimo prije oranja, pa onda sa pripremom, ne znam, tanjuranje sjetvu, mi ga samo u stvari raspoređujemo po toj jednoj dubini gdje se razvija korijen, a sigurno se neće izgubiti, znači neće ništa napraviti loše i da pola sad bace pola u predsjetvenoj pripremi, ne znam, 60-70% od neke planirane količine da ide pred oranja, onda 30-40% pred sjetvu neće pogriješiti. Tu je kad govorimo o gnojidbi jako važno u stvari taj dušik. Znači da se on ne pretjeruje, posebno ne ako nema usjeva gore, znači on je dosta ispirljiv, ide u pitke vode, a posebno ako se radi o lakšem tlu. Znači tude moraju biti kod gnojidbe oprezni ljudi. Sve zavisi znači da li se to radi sada o kulturi koja ide kroz zimu ili je proljetna sjetva. Dobra priprema zemlje osigurava i bolji urod kod sjetve. Ukoliko imate nekih nedoumica, najbolje je odraditi analizu zemlje o kojoj donosimo prilog u idućoj emisiji, ali i obratiti se savjetnicima iz Ministarstva poljoprivrede.
Kolinja su dio tradicije koju Slavonci i dalje ljubomorno čuvaju. No diljem Hrvatske brojni odustaju od te tradicije najviše zbog toga što ne znaju što je sve potrebno osigurati da bi smjeli to raditi doma. Doktor veterine Darko Mitrić objasnio je što je sve potrebno da bi se prošla veterinarska inspekcija i analiza. Tradicionalna kolinja običaj je koji se sve manje provodi diljem Hrvatske. Dijelom tome je krivo i teže pronalaženje informacija što je sve po zakonu nužno da bi se to smjelo raditi kod kuće. Porazgovarali smo s doktorom veterinarske medicine Darkom Mitrićem o tome što ljudi sve moraju osigurati da bi mogli nastaviti taj običaj. Što se tiče veterinarske struke, nama je najvažnije da imamo sljedivost nekakvu. Dakle, da imamo sve evidentirano. Ako čovjek na gospodarstvu drži svinje, mora biti registrirana farma, mora imati dokumentaciju koju mora voditi na gospodarstvu, znači registar svinja na gospodarstvu, i kad zakolje te svoje svinje, mora napisati putni list s kojim će razdužiti te svinje kod nas u veterinarskoj organizaciji na način da ga popuni i da donese primjerke koji su predviđeni k nama na ovjeru i eventualno markice ušne ako su svinje označene. Ako nisu označene, na gospodarstvu su, njegove svinje ne moraju biti označene. Dakle, mora ih samo sa putnim listom razdužiti i kod sebe u registru napisati taj dio razduženja. Prije svega, kolinje i u privatne svrhe treba prijaviti u veterinarskoj stanici u kojoj se pripada. Prošle jeseni pravila su se dodatno pojačala zbog opasnosti zaraze afričkom svinjskom kugom. Što se tiče afričke svinjske kuge, to smo radili kategorizaciju gospodarstava, znači išli smo na svako gospodarstvo koje je registrirano za držanje svinja na svom gospodarstvu. Napravljena je kategorizacija, dakle to se najviše odnosilo na biosigurnosne mjere, znači to su nekakvi uvjeti, ovisno o broju životinja na gospodarstvu, koliko se drži i načina držanja svinja, pa se tu radila ta takozvana kategorizacija gdje se dobilo nekakve uvjete, ne znam, od 1 do 4 ili 0 ili zavisi koja je kategorija, i ovisno o tome podliježu različitim daljnim postupcima kod klanja ili prodaje živih životinja sa gospodarstva. Po pravilniku o obaveznom označavanju i registraciji svinja, pravna osoba koja obavlja poslove označavanja i registracije svinja je Hrvatska agencija za poljoprivredu i hranu, a jedinstveni registar svinja je temeljna baza podataka o brojnom stanju svinja, njihovom premještanju i izlučenjima i sastavni je dio jedinstvenog registra domaćih životinja. Znači, imamo taj novi pravilnik o označavanju svinja u kojem je sve, koji je unazad, ne znam, 5-6 mjeseci ili godinu dana, tu je negdje kako je izašao, i u njemu se lijepo navodi kad se označavaju svinje, kakvim oznakama, sva papirologija koja je potrebna prilikom evidentiranja prometa ili klanja životinja na gospodarstvu ili odvoza u klaonicu, isto tako i kod uginuća, dakle svaka promjena se mora evidentirati u sustavu sa putnim listom koji je jedan blok koji je predviđen da svako gospodarstvo koje drži svinje ima kod sebe i mora ga popunjavati, i sve promjene mora dostavljati u ovlaštenu veterinarsku organizaciju. Znači, samim tim je i obaveza kod klanja prilikom dostave uzorka da uz uzorak bude ušna markica ako je svinja označena, ako ne, onda je putni list. Znači, sa putnim listom se donosi uzorak na pregled mesa na trihinelu. Kolinje kod kuće može se odraditi samo za privatne potrebe. Proizvođači mesnih proizvoda dužni su to odrađivati u klaonicama, a za obradu mesa imati posebno propisane objekte. Također, važno je zbrinuti i otpatke koji ostaju nakon obrade svinja, ne ih zakopavati negdje u šumi i mjestima dostupnim drugim životinjama. Pravilno bi bilo da se to prikuplja, bar u sezoni klanja, znači da je negdje predviđeno nekako mjesto gdje će biti postavljen kontejner, sad u zimskom periodu se to može, jer su temperature odgovarajuće, i kad je on ili pun ili svakih nekakav period
5, 7 ili 10 dana, koliko to, tako, takvi otpaci mogu stajati u kontejneru da baš se ne usmrde, bi trebalo ovoga kontaktirati Agroproteinku da to odveze. Znači, ili lokalna uprava ili ne znam, selo ili neko bi morao voditi brigu o tome da se to i nabavi i da se predvidi mjesto za to i ne znam, i da se vodi briga o tome da se to redovno prazni. U rijetkim konkretnim napucima koji se mogu pronaći i na službenim stranicama na internetu može se pronaći i uputa iz 2014. godine za postupanje prilikom klanja svinja za potrošnju u vlastitom kućanstvu. Tako primjerice osoba koja provodi omamljivanje i klanje mora biti odgovarajuće osposobljena te osigurati da je životinja pravilno sputana i omamljena što je prije moguće, te da je oprema koja se potrebljava za omamljivanje održavana i da se pravilno koristi u skladu s uputama proizvođača, pogotovo s obzirom na vrstu i veličinu životinje. Omamljena životinja treba iskrvariti što je prije moguće i bez odlaganja, a u slučaju nepravilnog omamljivanja, postupak omamljivanja se treba odmah ponoviti. U uputama nalaze se još i druge upute za postupak kolinja, a za konkretne informacije kako kolinje odraditi doma, najbolje se obratiti svome veterinaru. Koštićevo voće je osjetljivo i potrebna mu je zaštita kroz cijelu godinu. Sljedeći prilog donosi informaciju kako i čime zaštititi koštićevo voće u jesen i zašto je to važno. Još pokoj list nađe se na višnjama, no voćke polako s dolaskom hladnijeg vremena počinju svoje zimsko mirovanje. Što je potrebno u jesen napraviti s koštićevim voćem kako bi mu se omogućio zdrav rast u proljeće, objasnila nam je viša stručna savjetnica za zaštitu bilja Đurđica Kšenek. Koštićevo voće je se zaštita vrši od ranoga proljeća i tijekom vegetacije, ali za neke bolesti kao što je bakterijski rak, zaštitu je potrebno vršiti u jesenskom dijelu u vrijeme opadanja lišća zbog toga što zaraza dolazi preko lisnih ožiljaka. Zaštitu protiv bakterijskog raka, osim njega, djelujemo i protiv druge bakterijske bolesti, pjegavosti, bakterijske pjegavosti, Pseudomonas siringe. Znači, protiv tih bolesti imamo registrirane bakrene pripravke koje treba izvršiti u fazi opadanja lišća otprilike početkom ili sredinom listopada. Znači, a dozvoljeni pripravci su Nordok 75 VG, Cupra Blau Z 35 VG i Aerone SC. Osim što ti bakreni pripravci djeluju protiv bakterijski navedenih bolesti, oni djeluju i protiv gljivičnih oboljenja, kao što je kovrčavost lišća na breskvama, šupljikavost lišća, zatim monilija, rogač na šljivama. U koštićavo voće pripadaju šljive, višnje, breskve, trešnje i marelice. Zaštita na koštićavom voću počinje početkom listopada i nastavlja se do njegove polovice, ovisno kada koje vrsti opada list. Prije zaštite važno je s drveća maknuti mumije voća, odnosno osušeno voće koje je ostalo na granama. Zaštitu je preporučljivo napraviti i na lupinastom voću. Preporuka je da se i preventivno djeluje protiv bakterioza i u nasadima lupinastog voća, to jest ljeske i oraha, a bilo bi dobro, znači, nakon opadanja lišća, i tu su dozvoljena sredstva Cupra Blau Z 35 VG, bordoška juha Cafaro i šampion 50 VG. Znači, ovo što sam vam rekla, to su sva zaštitna sredstva koja su dozvoljena, znači ovo su na koštićavom voću protiv bakterijskog raka, a ovo protiv bakterioza na orahu i ljesci. Znači, drugo ništa više nije dozvoljeno. Važno je u pravo vrijeme i na pravim temperaturama primijeniti zaštitu. Detaljnije nam je to objasnila savjetnica Kšenek. Zaštitu treba izvršiti u najtoplijem dijelu dana, znači oko podneva, kad je temperatura veća od 5 stupnjeva, aplikaciju, znači prilikom pripreme aplikacije potrebno je koristiti osobnu zaštitnu opremu,
a aplikaciju za izvršiti za mirnoga vremena, te oprskati krošnju i deblo. Nakon toga je potrebno, znači, evidentirati obavljenu aplikaciju i opasnu ambalažu zbrinuti na propisan način. Za kraj smo upitali može li se sada još nešto učiniti za koštićavo voće kako bi mu se poboljšao početak novog rasta i cvjetanja u proljeće. Pa u biti sad nema nikakvog, znači preventivna se zaštita na svem koštićavom voću, kao što sam rekla, znači radi u jesen, jel? I ne, u biti sad se jedino još radi gnojidba i drugo ništa, jel? Kod jesenje gnojidbe treba imati na umu kakva je bila godina, te pojačati hranjive tvari ukoliko je godina bila rodnija, kako bi u jesenjem pojačanom rastu korijen dobio dovoljno prihrane za kvalitetan rast i ojačavanje biljke. To bi bilo sve za ovu nedjelju. Hvala što ste bili s nama. A ukoliko imate nekih pitanja ili tema, slobodno se obratite na mail redakcije zlatno.klasje@poljoprivredna.tv. Do idućeg tjedna, lijep pozdrav!